Prema procjeni Svjetske zdravstvene organizacije, krajem prošle godine zabilježeno je gotovo 38 milijuna ljudi koji žive s HIV-om. Na razini europskih zemalja taj se broj kreće oko 2 milijuna i 200 tisuća ljudi. Što se tiče ukupnih nekih podataka za Republiku Hrvatsku, možemo reći da je ukupni broj osoba koje je HIV pozitivno dokazano u Republici Hrvatskoj je oko 2004 osobe. Od tog broja do sada je preminulo gotovo 400 osoba ili od posljedica bolesti ili s dijagnozom AIDS-a. U Brodsko-posavskoj županiji od 85. godine od kad se vodi evidencija potvrđeno je 39 HIV pozitivnih osoba. Od kojih je izravno od AIDS-a, od komplikacija te bolesti, umrlo 4 osobe. A ukupno s HIV virusom preminulo je 8 osoba u županiji. Epidemiolozi pojašnjavaju, zaraza HIV-om nije vidljiva odmah, a do dijagnoze AIDS-a često prođe i 10 godina. U prvoj fazi HIV pozitivan pacijent ima simptome nalik gripi ili prehladi. To su dakle nekoliko tjedan do dva dana preznojavanje, povišena temperatura, glavobolja i sve oni opći simptomi prehlade koje smo, evo, nažalost, i ovo vrijeme COVID-a imali u velikom broju prisutno. Znači, nakon, ako se ne prepozna taj, a što se najčešće i ne prepozna kod HIV pozitivnih osoba, ako se ne testira, ne možemo ni znati da smo HIV pozitivni. Dakle, osnovni način otkrivanja te bolesti jeste testiranje na HIV. I u Slavonskom Brodu se možete dobrovoljno i anonimno testirati na HIV, i to u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, a tko bi se trebao redovito testirati? Ako osobe upražnjavaju učestale spolne odnose sa više partnera ili partnerica, onda postoji ta određena poveznica. Lijek za HIV, bez obzira na napredak medicine, i dalje ne postoji, no bolest se može držati pod kontrolom, pa uz uzimanje terapije AIDS je od smrtonosne bolesti postala kronična bolest s kojom je moguće živjeti dugi niz godina. Antiretrovirusni lijekovi dostupni su i besplatni i u Hrvatskoj, a tijekom prošle godine koristilo ih je oko 1400 osoba.